Pozdrav slušateljima Glasa Hrvatske. U ime Hrvatske zajednice La Paz Bolivija, koja ove godine slavi svoju četvrtu obljetnicu osnutka koja se podudara s obilježen Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja zbog akacije Oluja i datuma 5 kolovoza generacije Hrvata danas žive u miru i demokraciji. Želim pozdraviti sve Hrvate na ovaj važan dan za našu domovinu, a posebno vojnike, naši dragi branitelji koji su se borili za Hrvatsku da bude napokon slobodna i suverena. Sretan vam dan pobjede i domovinske zahvalnosti i sretan dan svim hrvatskim braniteljima. Bog!